kad se proces završi, vi znate da sutra na vladi treba biti odluka, želimo cijelu hrvatsku javnost upoznati vrlo otvoreno, vrlo transparentno sa ponudama i na osnovu kojih parametara stručni tim je dao preporuku za izbor višenamjenskog borbenog aviona. Od 90. je stvorena Hrvatska država. 90. vi znate da smo donijeli odluku da se formira Zbor narodne garde. Netko je 90. rekao je da treba formirati Hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Ono je donosilo prevagu, pobjede u Domovinskom ratu i sigurno da naše operacije ne bi izgledale ovako kako su izgledali Bljesak, Oluja, bez potpore pilota Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. I danas, kad je povijesni dan za Hrvatsku vojsku, za Hrvatsko ratno zrakoplovstvo, čestitam pilotima na miru i na slobodi u današnjoj Hrvatskoj. Ovo danas što radimo, radimo za buduće generacije. Da Hrvatska uvijek bude sigurna, da imamo svoj suverenitet i da smo spremni odgovoriti na bilo koju opasnost, rizik s kojima hrvatsko društvo suoče. Ovaj proces, odnosno ova odluka, je i ta cijela problematika opremanja višenamjenskim borbenim avionom, ona je stara 15 godina. Odluka je odgađana 15 godina. Zašto? Pa nije bilo jedinstvene vizije za razvoj ove sposobnosti, a bio je smanjen obrambeni proračun. Znate da smo napravili dvije modernizacije, MIG-ova, 2002. i 2013. I sada upravo trebamo odlučiti. Prvo, priželio, nakon što je donesena odluka da zadržimo sposobnost, ja bih rekao politička odluka, a pokrenuti ovaj proces nabavke, ja u tom smislu od srca zahvaljujem potpredsjedniku vlade i ministru obrane što je pokrenuo cijeli proces u ime svih pripadnika oružanih snaga i naravno zahvaljujem se Vladi Republike Hrvatske, Uredu predsjednice, Saboru, koji su evo sve do ove faze do sinoćne preporuke Vijeća za obranu dali punu potporu ovome projektu. Evo, 28. godinu sam u sustavu i mogu sa svom sigurnošću reći da je ovo jedan od najbolje vođenih projekata i procesa u Ministarstvu obrane i u oružanim snagama i meni daje sigurno jednu garanciju kako je bio dobro vođen od početka do sada, da će tako biti dobro vođen i do samoga kraja. Posebno bih ovdje istaknuo stručne kompetencije i stručna znanja ovih ljudi ovdje koje vidite i oni daju, zapravo ta njihova stručna kompetencija daje nam posebno još jednu dodatnu garanciju da će cijeli proces biti vođen kako treba. Evo ovako vam je tekao otprilike dinamički plan, znači 30. lipnja završimo praktičko specifička studija koja je odredila taktičko-tehničke zahtjeve ovog aviona i odredila razinu ambicije. Uslijedila je izrada RFP-a, slanje RFP-a, pripremu ponude svim ponuditeljima i naravno nakon toga, kao što je ministar rekao, 3.10. uslijedila je ponuda, nakon toga validacija i procjena koja je završila studijom izvodljivosti 1.12. koju smo predali kao preporuku ministru obrane, odnosno vladi Republike Hrvatske, sve do današnjeg dana, to ne možete vidjeti dakle. Tražena je aviona 10+2, uslijed čega uslijed one razine ambicije gdje smo mi procijenili da je to minimalni broj aviona kojima možemo ostvariti tu razinu ambicije. Simulator letenja, pričuvni dijelovi, alat i oprema za održavanje, ubojna sredstva, prilagodba infrastrukture i infrastrukture uključena u tu cijenu koju ćemo poslije reći, usluge operativne i tehničke potpore, transport roba do Hrvatske, obuka osoblja. Znači, jasno je napisano svima šta se od njih traži i zvao se Total Package, šta traži Republika Hrvatska. Kad sam rekao da nam je minimalni zahtjev bio 12 aviona, onda smo odredili, znači, našim
znači u odnosu naše personalne, materijalne i financijske mogućnosti, koliko to treba letiti. Tako smo i došli do 1500 sati i do omjera koliko je aviona na pilot, pilota po avionu. Strateška domena, znači temira se na pretpostavci da ovaj nabav ovog aviona ima vidjeti vrlo široke implikacije na Republiku Hrvatsku i obrambenu i ekonomsku politiku sigurnosnu i zato je iz glavnog razloga traži garantni ugovor, odnosno ugovor na razini vlada i jedino vlada mogu biti jamac jednog ovakvog projekta dugoročno na 20-30 godina. Znači upravljenim programom BBA tražena je jedna točka da nas podržava u cijelom procesu 25 godina koji čini, znači transition period i follow-on period koji čini 5 godina i ovo je još 25 godina da nas ta država može podupirati cijelo vrijeme. Financijska domena procijenjena kroz ukupne troškove, znači uporabe višenamjenskog borbenog aviona i tako, kroz izravne troškove nabave i troškove rijeka uporabe. Radi se o bloku 30 moderniziranom korištenom avionu koji neće biti nadograđen i bilo šta drugo, on je već apsolutno moderniziran.